posveta bazilika Svetih Petra i Pavla. Crkva danas slavi obljetnicu posvete bazilika Svetih Petra i Pavla u Rimu, vrline i zasluge apostolskih prvaka, njihov rad među Božim narodom i njihovo svjedočanstvo, koje su dali prolijevajući svoju krv za gospodina, privukli su štovanje brojnih vjernika odmah nakon njihove smrti. Naime, kada su Sveti Petar i Pavao došli u Rim navještati Krista, bili su uhićeni. Petar je bio razapet, a Pavao, budući da je bio rimski građanin, nije smio biti podvrgnut za Rimljane sramotnoj kazni umiranja na križu, već mu je, prema rimskom zakonu, odrubljena glava mačem. Velebnu baziliku Svetoga Petra dao je sagraditi car Konstantin na Vatikanskom brežuljku, gdje je apostol Petar podnio mučeničku smrt na križu. Car Konstantin sagradio je i baziliku Svetoga Pavla na Ostijskoj cesti, gdje je ubijen taj, kako ga nazivaju, apostol naroda. Papa Silvestar I posvetio je baziliku Svetog Petra na današnji dan 326. godine, a baziliku Svetog Pavla posvetio je Papa Siricije između 384. i 399. godine. Baziliku Svetog Petra smatraju jedinstvenom crkvom u kršćanskom svijetu. Brojni znameniti umjetnici Italije bili su uključeni u njezinu izgradnju od 1506. do 1626. godine. Danas je zbog vjerske i povijesne važnosti vezane uz papinstvo, umjetnike i arhitekte značajno hodočasničko i turističko odredište. Ispod jednog od stubova kupole nalazi se ulaz u Vatikansku kriptu, u kojoj se nalaze ostaci stare Konstantinove bazilike i grobnice dvadesetak pontifikata, među kojima su Pio XII, Ivan XXIII, Pavao VI, Ivan Pavao I, te grob Ivana Pavla II. Bazilika Svetog Pavla izvan zidina posebno je dojmljiva. Između prozora i stupova nalazi se dugi red mozaičnih medaljona s portretima papa, od Svetog Petra do pape Ivana Pavla II, a ispod papinskog oltara u konfesiji Arka Marmonea čuvaju se relikvije Svetog Pavla.